ptica kuca, kuca, kuca. Nevidljive zaloga je kljuca. Gotovo sva djeca koja tek kreću u vrtić ili školu prvih dana plaču, odbijaju da idu i da se odvoje od roditelja. Vidit ćete da niste jedini kojem se dijete zakačilo za nogu ne želeći da se rastane od vas. Period adaptacije može trajati do 2 mjeseca. Međutim, kako vrijeme bude prolazilo, ono će manje negodovati i plakati. Neka djeca vrlo brzo naviknu se na novonastalu situaciju, pa poslije samo 10 dana bez problema hrle u zagrljaj vaspitačima i drugoj djeci. Za dijete je veoma važno da se druži sa svojim vršnjacima i da bude u jednoj zdravoj socijalnoj sredini i da razvija svoje vještine, kako fizičke, tako i psihičke. Veoma je važno dijete ne siliti i biti vrlo strpljiv u tom periodu adaptacije koji je veoma težak i stresan ne samo za dijete već i za roditelje. Veoma je važan znači taj period adaptacije koji je optimalan, znači negdje za mlađu djecu do mjesec, mjesec i po dana kada je riječ o vrtiću, kada je riječ o školi, tu nema druge nego da moraju da idu i da se nađe način za što lakši boravak u školi. Kada je riječ o vrtiću, znači taj period ukoliko se ne savlada onako kako treba, treba potražiti alternativne načine za čuvanje djece. Ipak, provjereno rješenje za relaksiranje djeteta nakon odvajanja jeste zajedničko vrijeme sa roditeljima. Ono što sam savjetovala prije početka, a savjetujem i sada, znači da roditelji i vrtićana i školaraca provode vrijeme u toj sredini gdje dijete provodi znači deo dana, a to je školsko dvorište, odnosno dvorište vrtića. Da svoje slobodno vrijeme izdvoje i kada je fin dan, pođu popodne i da se malo poigraju u tom okruženju kako bi dijete što lakše savladalo i prihvatilo to okruženje i tu sredinu kao svoj budući drugi dom na neki način, moram reći. Ono što je veoma važno u tom periodu jeste da roditelji dovode i odvode djecu. Bake, deke, ako baš moraju on ili neko drugi, zato što su oni malo slabiji pa im je žao ako plaču, a roditelji su ti koji su autoritet, roditelji su ti koji su, znači roditelji djeteta i koji treba da brinu i o njemu. Trenutak kada se dijete odvaja od majke ili oca najstresniji u cijelom procesu privikavanja na novonastalu situaciju. Gospođa Bero podvlači da je od svih načina da se pozdravite sa djetetom najgori onaj kada odlučite jednostavno da pobjegnete. Nikako bežanje. Ono što se praktikuje da predaju s vrata dijete i pobegnu ne. Pričajte sa njim na putu do vrtića, razgovarajte šta će tamo fino da radi, pročitajte dan unaprijed šta će sutradan biti za obrok, pa mu onda kažete bit će kremić sa čokoladnim mlijekom, bit će što da pojedeš, pa ćete da si igrate, gledate crtače ili šta već rade, zavisno od kog uzrasta. Znači, konstantno razgovarajte o tome, pitajte dijete kad se vrati šta ste radili, kako ti je bilo, kako se osjećalo uopšte tamo. Zatim, ne odvajati se, ne bježati. Pozdravite se kratko i slatko, poljubite svog mališana i konkretizujte, doći ću po tebe tada i tada. Posle ručka, posle užine ili posle spavanja i onda ispoštujte taj dogovor da bi dijete bilo sigurno u vas. Ako vi pobjegnete s vrata, ono stiče neki osjećaj nesigurnosti i osjećaj da ga ne volite. Ostavili ste ga tamo, uplakanog. Uplašenog, tako da ono gubi povjerenje i u sebe i u vas. Iako su veći mnogo pogodniji za dogovor, mališani koji tek kreću u školu također preživljavaju veliki stres. Starija djeca, pogotovo prvačići, vole da se dopadnu svojim učiteljicama, učiteljima i svojim roditeljima, da pokažu kako su oni odgovorni, važni, pa može se desiti da se nisu baš tako dobro adaptirali kako nam kod kuće pričaju, pa se oni hvale kako su znali nešto, kako su pohvaljeni, a do stvari to i nije baš tako. Zbog toga je vrlo važno da roditelji komuniciraju sa učiteljicama, odnosno učiteljima, i da su u stalnom kontaktu kako bi zajednički primijetili neke promjene. Da li je dijete aktivno, da li se stvarno dešava to što ono priča i ukoliko postoje poteškoće u saradnji, znači roditelj, vaspitač, odnosno učitelj i pedagoško-psihološka služba, postoje načini, treba strpljenja, ljubavi, vremena, kažem i pohvalica, nikako ne vrijeđati i ne kažnjavati dijete. Djeca su vrlo osjetljiva i sve doživljavaju lično i odmah je to njima nedostatak ljubavi i roditelja, on me više ne voli, tako da nikako ih ne lišavati tome. Volim te, ali moraš u školu jer je škola vrlo važna, škola je jedno lijepo mjesto gdje djeca uče puno dobrih stvari, djeca se usposobljavaju za život i to je ono što im je potrebno za dalje. I eto, malo više snage, hrabrosti i strpljenja i dijete će se u vrtiću i školi osjećati kao kod kuće.